Počeo je drugi dio šampionata gradske nogometne lige visoko odigrane su utakmice 12. kola. Dijemant napredak 0-1, Kološići Kralupi 3-0, Poriječani Omladinac 1-2, 7. april Ljiljan 8-2 i Gračanca Moštre 2, 2 U 12. kolu slobna je bila ekipa OFK Visoko. Na tabeli gradske nogometne lige visoko Poriječani Kološići i 7. april imaju po 23 boda, četvrti je Dijemant sa 20 bodova.